Prekidamo program zbog vanrednih vijesti. Bir radio. Informacije, vijesti i teme o mladima na jednom mjestu. Ponovimo gradivo jer emisija Skripta donosi ono najvažnije. Generacijski problemi, kultura, interesovanja, uspjesi, mladi ljudi, sada i ovdje. Kultura pamćenja, ključ identiteta. Specijalni program Radija Bir, posvećen obilježavanju genocida nad Bošnjacima. Kultura pamćenja, ključ identiteta. Od 26. juna do 26. jula 2021. godine. Specijalni program Radija Bir. Poštovani slušatelji Radija Bir, selamimo vas u prvom specijalnom izdanju emisije Skripta, koju smo i ove godine povodom specijalnog programa posvećenog obilježavanju godišnjice genocida nad Bošnjacima posvetili uspjesima srebreničke mladosti. Naš cilj da kroz četiri izdanja predstavimo četiri mlade osobe iz Srebrenice i drugih povratničkih mjesta, koje se godinama nakon agresije vraćaju u svoja rodna mjesta kako bi radili za pravdu i trajno očuvali sjećanje na ubijene žrtve 90. godina. Važno je tražiti pravdu, biti na strani istine, raditi na kontinuiranom razvoju kulture sjećanja kako bi generacije mogle učiti o onome što je zadesilo jedan narod. Misija Radija Bir jeste da doprinese očuvanju sjećanja i stalnog prisjećanja na Golgote s kraja prošlog stoljeća. I emisija Skripta će, poštovani slušatelji, nastojati doprinijeti da se istina čuje bilo gdje da nas slušate. Gosti specijalnih izdanja Skripte su oni koji stoje uz svoj narod, podsjećaju na istinu i postižu rezultate na koje valjamo biti ponosni. Gošća prvog izdanja emisije je Almasa Salihović, PR Memorialnog centra u Potočarima, s kojom ćemo razgovarati o njenoj životnoj priči, radu u Memorialnom centru i drugim važnim pitanjima koja se vezuju za njen život. Almasa je sa nama na telefonskoj liniji i ovom prilikom joj želimo toplu dobrodošlicu u emisiju za mlade. Almasa, eselamu alaikum. Alaikum selam, hvala vam na vašem pozivu. Započinjemo naš razgovor vašim djetinjstvom. Odrasli ste u mjestu Skejići kod Srebrenice. Jedno ste tada bili od brojne djece čije djetinjstvo je nekako prekinula agresija. Tada ste imali 8 godina. Kako posmatrate činjenicu da ste u svom odrastanju preskočili neke faze djetinjstva? Pa, zaista je bilo teško, jer onda kada mislite da ste došli na slobodnu teritoriju, u to vrijeme je to bila Tuzla za nas. Pomislite u stvari da će sve teći onako kako treba, kako ste nekako i zamišljali. Međutim, teško je bilo jer živjeli smo kao podstanari. Godinama, naravno, nastavak mog školovanja osnovnog koji sam završila u Srebreniku, gimnaziju sam završila u Tuzli. U neku ruku sve je to išlo kao jedan normalan tok, međutim sve je to bilo uvijek prožeto i sjećanjima na rat i na one koji su ubijeni, naravno, i nekako koliko god da je to pokušalo da bude sretno djetinjstvo, uvijek je bilo malo nekih zastoja, jer uvijek ste nekako osjećali da ne pripadate u stvari nigdje, iako su svi prema vama bili odlični. Iako je svugdje gostoprimstvo bilo zaista divno. Međutim, mislim, osjećate se jednostavno malo zakinuti negdje, iako to niste mogli objasniti. Kada stojite u srcu Memorialnog centra, prisjećate se i prizora u vrijeme agresije. Tu je nekada bila samo poljana koja će godinama kasnije postati mjesto na kojem će počivati kosti stradalih. Kakav odnos Bošnjaci danas valjaju imati prema Memorialnom centru? Imamo li razvijenu kulturu posjete i prisjećanja na nemili period 90-ih? Posljednjih nekoliko godina zaista
ta kultura sjećanja je na visokom nivou. Mi zaista imamo veliki broj posjeta. Nažalost, malo je tu pandemija usporila, ali ponovno se evo vraćaju nam i velike posjete, kako inostranih gostiju, tako i naših domaćih. Hvala Bogu, osnovne i srednje škole u stvari na području Tuzlanskog kantona, Sarajevskog i tako i diljem Bosne i Hercegovine, ako izuzmemo naravno manji bosansko-hercegovački entitet, imamo posjete školske, organizovane, što je za nas jako, na čemu smo jako zahvalni, jer zaista na mladima ostaje i naša historija u stvari i ono što se dogodilo ostaće na mladima da pamte. Što se tiče pojedinačnih posjeta, mi zaista imamo i mnogo i takvih, i tako da mogu reći da je ta kultura sjećanja na visokom nivou i čini mi se da se sa godinama koje dolaze da će biti sve bolje i bolje. Nadamo se još u stvari da će nam, jer naša vrata su otvorena za sve posjetioce koji žele da dođu, da posjeti memorialni centar i da nauče, ukoliko ne znaju zaista sve historijske činjenice o tome kako se odigralo sve ovdje na ovom mjestu i inače o ratu u Bosni i Hercegovini. Još uvijek se nadamo da će naša vrata u stvari doći i otvoriti i neko iz manjih bosansko-hercegovačkih entiteta. Na to mislim što se tiče mladih ljudi, srednjoškolaca, studenata, ali i inače običnih ljudi iz Republike Srpske. Mm-hmm. U agresiji ste izgubili brata Abdullaha koji je tada imao 18 godina. Sahranjen je u Potočarima, a pronađeno je 30% njegovih ostataka. Kako je tekla vaša srebrenička priča i kako ste reagirali na pronalazak njegovih ostataka? Da, nažalost, posmrtni ostaci mog rahmetli brata Abdullaha u potpunosti nikada nisu pronađeni do današnjeg dana. 2008. godine mi smo dobili poziv iz Instituta za nestale osobe iz Tuzle da su pronašli nekoliko ostataka, posmrtnih ostataka mog brata. Mi smo iste godine kao porodica odlučili, iako je tu bilo malo posmrtnih ostataka, jednostavno kao porodica ne prihvatate da te kosti leže negdje na jednom mjestu. Željeli smo da nađu smiraj ovdje u memorialnom centru i to smo odlučili iste te godine. 12 godina nakon toga, eto baš ove godine 2021. nekad u martu, dobili smo poziv iz Instituta za nestale iz Tuzle ponovno da su pronašli još dvije kosti koje naravno namjeravamo da dodamo u njegov kabur. Jako je teško i teško je govoriti o tome. Moja porodica nikad nije smogla snage da razgovaramo jedni s drugima o tome šta smo prošli, iako to možda zvuči nevjerovatno, ali svako za sebe čini mi se čuva ta sjećanja i na našeg rahmetu brata Abdullaha, ali i na sve ono što nam se dogodilo u tom ratu. Mnoge srebreničke priče o mirnodopskom periodu imaju epilog u kojem se ne uspiju pronaći kompletni ostaci najmilijih članova porodice. Mnoge majke donekle pronađu smiraj kada se uspije pronaći koliko je dio tijela njihovih sinova, muževa i druge rodbine. Kako danas treba posmatrati činjenicu da su ljudski ostaci nemilosrdno zakopavani tako da njihova identifikacija nikad ne bude upotpunjena? Nažalost, to je samo još jedan neki završni čin genocida gdje pokušate zataškati ono što ste uradili, što ste učinili. To je jednostavno još jedan čin dehumanizacije jednog naroda. Pokuša jednostavno čak i posmrtne ostatke razbacati svugdje diljem Republike Srpske kako bi se zataškao taj zločin genocida. Nažalost, mi smo eto svjedoci i dan danas 26 godina nakon genocida u Srebrenici da mnogi ljudi još uvijek nisu uopšte pronađeni, što znači da postoje još negdje masovne grobnice za koje počinioci ne žele da daju lokacije. Moj brat kao i mnogi drugi su pronađeni sekundarnim masovnim grobnicama, neki su pronađeni tercijarnim i tako dalje. Sad vi pokušajte razumjeti kakav um treba da bude da jednom zakopate nečije ostatke, zatim ih iskopate, prebacite u drugu ili treću ili četvrtu masovnu grobnicu. To je jednostavno ljudskom razumu vrlo teško i da razumije, a još teže i da objasni. Nažalost, naš kolega u memorialnom centru ove godine će pokopati samo jedan dio tijela svog rahmetli brata nakon toliko godina. To su jednostavno neke stvari koje ljudima zaista ne mogu ići nikako zdrav razum da to objasnite, da je to moguće, a eto, moguće. Svjetska javnost je bila upoznata sa onim što se dešavalo u Bosni i Hercegovini 90. godina, no nije se reagiralo.
Možemo slobodno kazati kako su mnogi svjetski mediji imali ulogu svjedoka, dok se i UN u komunikološkim istraživanjima opisuje kao svjedokom onoga u što su po pravilu trebali biti uključeni. S obzirom na to da danas radite kao PR memorialnog centra, mislite li da je danas potrebno efikasnije i brže osvajati medijski prostor u smislu neke delokalizacije BH Golgote s kraja prošlog stoljeća? Naravno, mediji su zaista jedan jak i moćan alat da se poruke prenesu diljem svijeta. Danas živimo u takvom period vremena kada je to moguće zaista gdje god se nalazimo da prenesemo istinu onakva kakva jeste. I mi trebamo to da iskoristimo, mi u memorialnom centru bar pokušavamo da što više uključimo i medije u naš rad i ono čime se memorialni centar bavi, a nastavit će da se bavi još godinama. I mi zaista treba da budemo i glas onoga što ovdje je počinjeno. Ako je već tad u tom momentu bilo da su ljudi nijemo promatrali i prenosili te vijesti, pokušavajmo bar sad da jednostavno ta istina ostane za buduće generacije, kako ove stvari se više ne bi smjele nikada desiti. Tako da mediji u naš rad, bar memorialnog centra, su uključeni u posljednjih nekoliko godina sve više i nastojaćemo da tako u stvari i bude u narednom periodu. Na što smo naravno zahvalni veoma. Genocid nad Bošnjacima je počinjen i to je retorika kakva se donekle čuje u svijetu i danas. Primjer je i postignuće BH rediteljice Jasmile Žbanić, Kovadi Saida, a potom i rezolucija o Srebrenici usvojena od strane Skupštine Crne Gore, presuda Ratku Mladiću. Svi ovi i brojni drugi primjeri ukazuju na postojanje pravde i njeno postepeno manifestiranje. Kazao sam na početku da se to donekle čuje u svijetu jer imamo i one koji negiraju gnusne zločine. U 21. stoljeću česti su pozivi na dijalog, na pravdu i demokratiju. Mislite li da bi Srebrenica mogla biti primjer uspostave pravednijeg sistema, ali i jasnije podjele između onih koji jesu i onih koji nisu za napredak? Ono što mogu ja reći da u Srebrenici trenutno je na funkciji načelnika opštine osoba koja negira genocid. Teško je reći da Srebrenica bar može biti primjer gdje treba da ostvarimo dijalog kada imamo na čelu jedne ustanove koja je u stvari nosioc grada, jedne opštine koja je negator. Međutim, ono što mi bar pokušavamo u memorialnom centru jeste da budemo centar za istraživanje, centar za dijalog za sve one koji zaista žele da se bave i razgovorom i dijalogom i činjenicama, a ne nekim mitovima i neistinama. Jer naravno mi ovdje na ovim područjima imamo dvije vrste narativa. Jedan se u stvari bazira na činjenicama koji mi propagiramo i na sudskim presudama naravno, a drugi u stvari na nekim mitovima i lažima. Sad zaista mi trebamo da odlučimo na čijoj i na kojoj smo strani. U Srebrenici zaista mi imamo i diskriminaciju što se tiče školstva, gdje djeca nemaju pravo na bosanski jezik i nacionalnu grupu predmeta. Tako da mi još uvijek imamo mnogo toga sa čime treba da se izborimo, naravno na legalan i na legitiman način. Mi u memorialnom centru nećemo posustati što se tiče toga da budemo primjer gdje mjesta gdje treba da bude i dijalog za sve i nacije i vjere, ali naravno da razgovaramo o činjenicama koje su utvrđene u sudskim procesima, a ne da stvaramo neke nove konflikte, jer zaista mi gdje imamo mjesta narativu koji se bazira na negiranju genocida, to mi zaista nema mjesta ovdje. Spomenuli ste upravo malo prije i život u Srebrenici. Govoreći o periodu nakon agresije, nastavljate živjeti u ovom gradu gdje trenutno i radite. Dakako da život u ovom gradu nije i više nikada neće biti isti. No šta Bošnjaci mogu učiniti kako bi ljudi uvijek posjećivali Srebrenicu, ne samo kao mjesto stradanja hiljada nevinih, već i kao mjesto novih početaka, mjesto u kojem će mladi rasti i razvijati se onako kako je to bilo i prije agresije? Nažalost, mali je odziv povratnika u Srebrenicu, pogotovo, mislim, vjerovatno i dan danas u svijetu i svugdje mladi odlaze tamo gdje im je bolje. Tako i u svim bosansko-hercegovačkim gradovima, da ne kažem i u samoj Srebrenici. Srebrenica zaista ima mali broj povratnika, ali nastojimo oni koji su ovdje i koji žive, pokušavamo da izgradimo svoj život, da radimo svoj posao i da živimo na svojim ognjištima. Ono što zaista Srebrenica ima da ponudi jeste i lijepa priroda i jesu naravno mjesto kao i svako drugo koje je otvoreno za ulaganja. I pored toga što je
memorialni centar, mjesto gdje ljudi dolaze sa određenom dozom pijeteta i tuge, zato što dolaze na jedno od najtužnijih mjesta u našoj zemlji. Mi se zaista jednostavno nadamo da Srebrenica ima i neko svoje bolje sutra i bolju budućnost, i mi koji smo se bar ovdje vratili radimo na tome. Jednostavno nije sve toliko negativno i crno kako možda nekad se prikazuje, ili možda je takav osjećaj ljudi koji dođu ovdje. Srebrenica kao i svako drugo mjesto je mjesto gdje je i lijepo i živjeti i zamisliti nekako svoju budućnost. Na nama je u stvari da pokušamo da damo sve najbolje od sebe, da to i bude bolja budućnost i bolje sutra. Memorialni centar u kojem radite kao PR priprema se za godišnjicu stradanja Bošnjaka. Kakva je trenutno atmosfera? Jesu li pripreme za doček još jedne godišnjice pri kraju? Naravno, sve je u toj atmosferi gdje pripremamo zaista i obilježavanje 26. godišnjice. Svako je na svojoj razini zadatka. Imamo mnogo izložbi ove godine, što sa strane, što naših lično projekata u memorialnom centru, oralne historije koja nam je zaista najvažnija, da zabilježimo što više svjedočanstava onih koji su preživjeli i čiji su voljeni ubijeni u genocidu. Sve teče onako kako smo i zamislili, zaista ovih dana u stvari privodimo kraju naše aktivnosti i sve će biti spremno kao i svake druge godine. U emisiji za mlade potvrđujemo našu opredjeljenost da se njihov glas uvijek i svugdje čuje, jer zaslužuju svoj dio prostora u cjelokupnom medijskom prostoru. Kako danas vidite mlade ljude, njihov odnos prema kulturi sjećanja? Mladi ljudi još uvijek trebaju zaista dosta da nauče o toj kulturi sjećanja. Mi za sad, napomenula sam negdje u našem razgovoru, da imamo posjete koje su organizovane od strane srednjih škola, naravno i fakulteta, sa svojim profesorima. Imamo zaista i ovako pojedinačnih posjeta mladih ljudi, ali mislim da još uvijek trebamo razviti tu kulturu sjećanja u smislu, ukoliko posjećuju memorialni centar, da to nije samo mezar, je da ovdje imamo i arhiv, da imamo i muzej koji u stvari služi kako bi objasnio i pokazao onima koji se ne sjećaju ili koji nisu bili tu šta zaista se ovdje desilo i šta je počinjeno jednom narodu. Još uvijek, nažalost, nemamo u školstvu ništa o Srebrenici i naravno ratu u Bosni i Hercegovini u našim knjigama, ali mi bar se nadamo da iz memorialnog centra možemo učiniti nešto više kako bi mladi stvari ovo mjesto promatrali kao mjesto razgovora i dijaloga i istraživanja, ne samo da dođu kao slučajni posjetioci ili prolazni. Jedna latinska poslovica kaže da je historija učiteljica života. Koje bi to bile temeljne postavke, temeljne poruke koje bi mladi trebali da usvoje i da ih kroz život nose, a da se vežu za historiju, ono što zapravo nikad ne bi trebali da zaborave, ali evo i u kontekstu naše historije koja je, znamo, bila burna kroz stoljeća? Naša omladina zaista, koja je u Bosni i Hercegovini, koja u stvari i odlučuje da ostane u Bosni i Hercegovini i da gradi svoj život, svoju budućnost ovdje, mora da se suoči sa onim što je bilo i što je historijski, što je činjenično dokazano. Da znamo zaista ko su počinioci, ko su agresori na našu Bosnu i Hercegovinu, da bi nastavili bolju budućnost. Zaista znam da je mnogo priča o tome kako smo prezasićeni ratnim pričama i da mladi ljudi trebaju da nastave dalje, ali ukoliko zaista ljudi ne prihvate istinu onako kakva je bila i da ostave historiju tamo gdje i treba, dakle u prošlosti, ostavit ćemo je tek onda kad se suočimo i kad priznamo neke stvari. Jer jedino tako mi možemo i nastaviti dalje, jedino sada možemo i graditi bolju budućnost, za koju ja zaista vjerujem da je ima ovdje u našoj Bosni i Hercegovini i u Srebrenici. Na nama je zaista da li ćemo maštati, otići u neki dalji svijet, misleći da možemo sve tamo ostvariti ili možda ovdje dati neki svoj doprinos, to je zaista na nama. Ja još uvijek zaista vjerujem da u samoj Bosni i Hercegovini i u Srebrenici i u ovom ovdje okruženju ima mnogo lijepih stvari za budućnost mladih ljudi. Evo, kada smo već kod mladih ljudi, kazali ste da imamo i one koji odlaze, ali imamo i one koji odluče da ostanu unutar granica svoje domovine. Mislite li da među novim generacijama mladih ljudi imamo one koji će se možda još jače, još bolje, na bolji način boriti za istinu koja stoji u historiji, onu koja je presuđena kroz međunarodne sudove, onu koju zapravo cijeli svijet zna? Imamo li oni koji će se nastaviti istrajno boriti i biti uz svoj narod? U svakom narodu to ima i u svakom
periodu nekog vremena toga ima i tih ljudi ima i bit će ih, hvala Bogu. Naravno, mnogo je toga na školstvu, na obrazovanju. Obrazovanje je zaista budućnost svake zemlje, pa i ove naše. Ukoliko mi zaista ne pomognemo da u obrazovanju bude ono slovo istine, mi onda ne možemo ni očekivati da će mnogi mladi iz svoje želje neki moći da učine nešto. Mi zaista moramo mladim ljudima i pomoći. Uvažiti njihovo mišljenje, saslušati ih, dati im bolje prilike i ekonomske i bilo koje druge i za obrazovanje kako bi željeli da ostanu ovdje. Jer ne znam da li je u redu reći, nažalost, da mnoge zemlje pružaju bolje uslove i zato ljudi odlaze. Nažalost, eto mi ne pružamo bar sad, ali ja čvrsto vjerujem da sve se to može i u našoj zemlji stvari organizovati i bolji uslovi stvoriti kako bi mladi ostali. A zaista vjerujem da svijest mladih ljudi u stvari je veoma zdrava i još uvijek ima ljudi koji će zaista i odlučiti da ostanu ovdje. Nekako poput tradicije našu emisiju završavamo porukom naših gostiju za naše slušatelje. Koja bi bila vaša poruka evo pred samu godišnicu, još jednu godišnicu obilježavanje genocida nad Bošnjacima? Šta biste vi to poručili našim mladim slušateljima, a da to opet bude vezano i za kulturu sjećanja, i za učenje, i za obrazovanje, ono što će njima doista biti od koristi? Pa ono što bih željela reći da, iako je prošlost teška i iako je iza nas, ona je još uvijek dio nas. Učite, obrazujte se, što više učite o svemu i što je se desilo i inače o svemu što se dešava u svijetu. Što se tiče same Srebrenice, dođite i posjetite nas i memorialni centar. Mi zaista imamo što za ponuditi i imamo naše stručne kustose koji će na bilo koje pitanje odgovoriti. Jednostavno, čitajte i obrazujte se i prošlost ćemo ostaviti tamo gdje jeste u prošlosti, tek onda kad zaista budemo naučili neke lekcije iz njih. Vrlo važna poruka za sami kraj našeg razgovora. Almasa, hvala vam puno na izdvojenom vremenu i što ste za Radio Bir i emisiju za mladi Skripta govorili o svojim životnim iskustvima, ali i drugim važnim stvarima kojih uvijek nekako trebamo da se prisjećamo. Hvala vam mnogo na vašem pozivu i svako vam dobro želim i vama i vašim slušateljima. Hvala vam. Poštovani slušatelji, gošća prvog specijalnog izdanja Skripte Uspjeh srebreničke mladosti bila je Almasa Salihović, PR memorialnog centra Srebrenica Potočari. Razgovarali smo o njenoj srebreničkoj priči, Srebrenici jučer i danas, radu u memorialnom centru, ali i srebreničkim 90-im koje su dospjele u fokus svjetske javnosti. Vama, poštovani slušatelji, hvala jer pratite naš rad iz sedmice u sedmicu. Skripta je uvijek na strani mladih i tu smo da promovišemo budućnost naše domovine koja se itekako utjelovljuje u njima. Preporučujemo i naš specijalni program povodom godišnjice genocida nad Bošnjacima koji je simbolično započeo danas 26. juna u susret 26. godišnjici. Pratite nas na Facebooku, Instagramu i Twitteru za više informacija o specijalnim sadržajima koje pripremamo za vas. Moto našeg ovogodišnjeg programa je Kultura sjećanja, ključ identiteta. Hvala vam za pažnju. Emisiju priprema Kerim Sefer, a do naredne srebreničke priče ostanite zdravo uz srdačne selame. Kultura pamćenja. Ključ identiteta. Specijalni program Radija Bir posvećen obilježavanju genocida nad Bošnjacima. Kultura pamćenja. Ključ identiteta. Od 26. juna do 26. jula 2021. godine. Specijalni program Radija Bir. Prekidamo program zbog vanrednih vijesti. Bir Radio.
Informacije, vijesti i teme o mladima na jednom mjestu. Ponovimo gradivo jer emisija Skripta donosi ono najvažnije. Generacijski problemi, kultura, interesovanja, uspjesi, mladi ljudi, sada i ovdje.